Hvala svima što ste došli. Sazvali smo današnju preskonferenciju kako bismo zapravo pokazali stvarnu sliku Hrvatske i stvarnu sliku njezinog položaja u odnosu na druge zemlje Europske unije i kako bismo pokazali da u Hrvatskoj imamo razloga ponoviti onu slavnu, postoje laži, proklete laži i Plenkovićeva statistika. I danas ćemo malo govoriti o svim onim brojkama o kojima će on danas govoriti u svom izvještaju, ali ćemo iste te brojke pokazati u perspektivi 2016. godine, kako je stvar izgledala i gdje je Hrvatska bila po određenom indikatoru na ljestvici Europske unije, a gdje je danas. Pa ćemo vidjeti da je slika dijametralno suprotna od one koju on prikazuje. Pa ajmo krenuti odmah. Dakle, forte njegovog današnjeg izvješća će sigurno biti plaće i koliko su rasle prosječne plaće u Hrvatskoj. I one zaista jesu rasle. One su rasle u apsolutnim iznosima. Međutim, naravno da je inflacija pojela jedan značajan dio tog povećanja. Ali nije samo to problem. Problem je da smo mi od 2016. od kada je on došao na vlast do danas pali, dakle, za tri mjesta na ljestvici Europske unije po prosječnoj plaći. Konkretno, dakle, 2016. godine Hrvatska je bila na sedmom mjestu od dna Europske unije, dakle, po iznosu prosječne plaće. Manje plaće, prosječne, su bile u Poljskoj, Litvi, Latviji, Mađarskoj, Rumunjskoj i Bugarskoj. Dakle, nakon 6 godina Plenkovićeve vladavine, nakon 6 godina situacija je sljedeća. Pretekle su nas i Latvija, i Litva, i Poljska, a iza nas su ostale samo Mađarska, Rumunjska i Bugarska. Dakle, toliko o tome koliko je prosječna plaća u Hrvatskoj rasla. Ona je rasla, ali je rasla daleko sporije nego u drugim zemljama Europske unije i na ljestvici smo pali. Također, sigurno će se hvaliti porastom mirovina. Porast mirovina, to je već naš kolega Bakić objašnjavao, bilo je zapravo usklađivanje koje nije nikakva njegova milost, nego usklađivanje koje je bilo nužno po formuli koja je upisana u zakon. Međutim, kada gledamo ukupne prihode osoba starijih od 65 godina u odnosu na prihode osoba do 65, dakle, šta se dogodi sa prihodima onih osoba koje sa 65 godina odu u mirovinu, tada vidimo također da smo na dnu ljestvice Europske unije i od 2016. do danas smo opet pali za 4 mjesta. Dakle, ne da smo stagnirali, ne da smo rasli, nego smo pali za 4 mjesta. Evo, možemo samo pokazati. Dakle, gdje smo bili, dakle 2016. godine bili smo 10. od dna, a danas smo 6. od dna. Dakle, opet i u tom dijelu prihoda naših starih osoba od 65 godina u odnosu na one mlađe imamo značajan pad. Dakle, stopa inflacije u odnosu na prosjek eurozone je 70% viša. To znate, već smo ponavljali, imali smo jednu od najvećih stopa inflacije. A kako je Hrvatska stajala 2016. godine po stopi inflacije? Dakle, Hrvatska je 2016. godine imala četvrtu najnižu inflaciju u Europskoj uniji. Dakle, u cijeloj Europskoj uniji. Kada gledamo danas, unutar Europske unije, mi smo u devet zemalja sa najvišom stopom inflacije. Dakle, i tu smo imali značajno pogoršanje od prije Plenkovića do, evo, sada, nadamo se, njegovog zadnjeg mandata. U međuvremenu, ono što je u Hrvatskoj najviše raslo, jesu rasle cijene hrane i to 43,4% od 2016. do 2023. Samo referenca na prethodni period od 7 godina, jer smo išli gledati podatke koliko su cijene rasle u periodu od 2009. do 2016. godine, one su vam fluktuirale u prosjeku plus minus 5%. Ukupni porast, dakle, unutar tih 7 godina je bio, kada se sve zbroji, do 8% maksimalno.
u Plenkovićevom periodu 43%. Što se tiče cijena prijevoza, prijevoz je rastao 28,2% od 2016. do 2023. godine i kada kombinirate i vidite koliki je porast cijena hrane, koliki je bio porast cijena prijevoza, dakle kolika je inflacija u tim sektorima, kao i inflacija u sektoru stanovanja, onda vidite u kolikoj mjeri su zapravo sva povećanja plaća koja su bila zapravo pojedena samom tom inflacijom. Danas imamo svakog petog građanina u Hrvatskoj koji živi u riziku od siromaštva, odnosno 752 tisuće ljudi živi u riziku od siromaštva, a napomenut ću, zajamčena minimalna naknada koja je osnovni instrument pomoći tim kućanstvima nije značajno rasla, odnosno nije pratila inflacijsku stopu. I naravno, evo sad još na kraju ovog dijela o kojem ja govorim, najveća zapravo stopa inflacije bila je u pogledu kvadrata stana. Ona je iznosila 60,8% od 2016. do 2023. godine i samim time smo na vrhu Europske unije u pogledu porasta cijena kvadrata stana. Dakle, 2016. 1314 eura prosječna cijena kvadrata, 2023. 2212 eura po kvadratu stana. To je prosjek za cijelu Hrvatsku, vi znate da u velikim gradovima je prosječna cijena i puno veća. 2022. godine Hrvatska je imala drugu najvišu stopu rasta cijena nekretnina od 17% odmah iza Islanda, a reći ću i to da kada pogledamo, dakle, da su cijene stanova rasle 68%, po tome smo, ne samo da smo u vrhu Europske unije, nego je ti 68% izravna posljedica u velikom dijelu upravo APN-a i kredita, subvencioniranja kredita kroz APN, što je potvrdila i Hrvatska narodna banka, koja je rekla da izlaskom zapravo natječaja za APN cijene se u prosjeku dižu 10%, i nikad se više ne vrate natrag. Kada pogledate koliko smo ciklusa APN-ova imali, otprilike zapravo dođemo do ovog povećanja od 68,8%. Evo, još samo, dakle, da kažem oko situacije sa stanovanjem i posljedicama. Prosječna doba odlaska djece iz roditeljskog doma u Hrvatskoj je 33,4 godine. 33,4 godine, pa je malo smiješno pisati da su djeca, jer su već zaista vrlo zreli ljudi, rekli bi. I to je dvije godine duže nego što je bilo 2016. godine, i 7 godina kasnije naša djeca izlaze iz roditeljskog doma od prosjeka Europske unije. Ali i tu smo se u odnosu na 2016. godinu pogoršali, odnosno situacija je gora nego što je bila. A evo sad o zdravstvu i o drugim aspektima i demografiji će nešto reći moja kolegica. Hvala vam puno. Dakle, da, naši sredovječni mladi odlaze sa 33 godine, ali zato njihovi roditelji žive čak 3 godine kraće od prosjeka EU. U Hrvatskoj možemo dalje. Drugi smo po smrtnosti od malignih bolesti u Europskoj uniji. Tu kad smo već kod brojeva možemo spomenuti da unatoč tome što smo drugi po smrtnosti od malignih bolesti, u prosjeku plaćamo 11% više nego prosjek Europske unije za liječenje od malignih bolesti. Dakle, Plenković zdravstvo vodi tako da se liječimo skupo i loše. 914 liječnika napustilo je zemlju od 2016. godine. 914, imate referencu, Hrvatska liječnička komora. 457 liječnika nedostaje samo u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Dakle, 257 obiteljskih liječnika, 110 ginekologa, 90 pedijatara samo u primarnoj zdravstvenoj zaštiti nedostaje. Demografski gledano, 262 tisuće stanovnika se iselilo. Mislim da je to izrazito važno, jer će zapamtiti tu brojku, jer će se danas Plenković sasvim sigurno hvaliti time kako mu je visoka zaposlenost. Pa evo, brzo umiremo, puno ljudi je iselilo, na taj način nije teško postići visoku zaposlenost. Dakle, iselili smo cijeli Split plus Rijeku, od kada je Plenković premijer Republike Hrvatske.
sve skupa imamo u generaciji kada je on, prva generacija Prvašića kada je on bio premijer, do ove zadnje generacije 2022. 2023. izgubili smo 6281 Prvašića, dakle 18% manje Prvašića se upisuje godišnje od kada je premijer Plenković premijer Republike Hrvatske. Uza sve to nismo izgubili samo Prvašiće, izgubili smo i 24 ministra koji su otišli ili su smijenjeni od 2016. Imamo sve skupa 16 ministarstava, tako da to bude jasno, a 4 ministra su dodatno optužena za kaznena djela tijekom obnašanja dužnosti. Možemo još samo vratiti da ih se sjetimo, bilo bi loše da ne. Tolušić, Žalac, Horvat i Kuščević, evo da se sjetimo i tih, također Plenkovićevih ministara i rezultata. 313 milijuna eura malverzacija, Europsko tužiteljstvo je reklo da je u Hrvatskoj imaju sumnju da se dogodilo, imaju 23 istražna postupka. I sad, pošto 313 milijuna eura svima u Hrvatskoj, osim možda ministru Goranu Grliću Radmanu, zvuči jako apstraktno, mi smo odlučili to staviti u neke malo konkretnije, da ljudi vide šta smo izgubili sa 313 malverziranih milijuna eura. Dakle, treći smo najgori po proizvodnji energije i solarnih elektrana u Europskoj uniji, pa smo s tim htjeli usporediti. Inače, od nas su gore samo Irska i Latvija, što je možda vezano uz njihov broj sunčanih sati. Ne znamo šta je u Hrvatskoj razlog. 313 milijuna eura malverzacija znači da bismo 100.000 kućanstava godišnje mogli solarima opskrbljivati energijom. Dakle, 100.000 kućanstava, ne građana, nego kućanstava bi imalo potpuno besplatnu energiju, toliko o tome kada će danas premijer iznositi svoje brojke koliko je iz proračuna subvencionirao energiju. Imamo i QR kod, dakle svi možete kliknuti gdje će biti navedene i sve reference, to su reference od dokumenata Vlade Republike Hrvatske, Eurostata, Hrvatske liječničke komore itd. Evo, nek Sandra završi. Pa evo, samo na kraju, dakle, premijer Plenković nas je sve pozvao da pogledamo brojke, jer da brojke govore sve o tome šta je on napravio u 7 godina. Brojke koje smo pokazali govore o tome da ključni indikatori kvalitete u života u Hrvatskoj su u odnosu na druge zemlje Europske unije padali u ovih 7 godina, a ne rasli. Primjerice, evo, nismo tamo spomenuli kod plaća, minimalna plaća kojom se također hvali koliko je povišena, ona je povišena. Ali ona je i dalje peta najgora u Europskoj uniji. Stagnira. Dakle, dok su drugi rasli, mi smo ili stagnirali ili padali. Plenkovićeva vladavina je rezultirala ovim brojkama koje su zapravo rezultat činjenice da niti jedna reforma u nijednom od ovih ključnih sustava nije provedena. I toga moramo biti svjesni. Ja sam zaista i danas se nadam da ćete vi, ali nadam se i da će moji kolege zastupnici u sabornici konfrontirati premijera sa onime što su činjenice, a ne brojke koje van konteksta vadi van i pokazuje kao svoj uspjeh, a zapravo u odnosu na druge zemlje Europske unije pokazuju itekakav neuspjeh. Evo, pa pogledajmo brojke i pozivam vas da naravno pogledate na našoj web stranici i same reference i sami ih naravno provjerite ako želite. Ako imate pitanje, izvolite.